Pozdrav dragi moji, dobro mi došli na kanal i u moj novi video u kojem s vama dijelim kako izgleda moja velika tjedna njega lica i tijela ili kako je ja zovem tjedni remont, a naravno i neke svoje male trikove za ljepotu, pa ako sam vas zainteresirala, skuhajte si omiljeni napitak, udobno se smjestite i uživajte u videu. Ja ovaj svoj remont volim raditi nedjeljom jer znam da ću ujutro svakako biti doma, pa zato večer prije mogu slobodno na kosu staviti maslinovo ulje. Prije sam za ovu svrhu koristila kokosovo ulje, ali sam primijetila da mi je za kosu puno bolje maslinovo, kako za vlasište, tako i za samu kosu, pa ga zato dobro umasiram u vlasište da potaknem cirkulaciju i da svi ti njegovi antioksidanti prodru pod kožu, a u kosu ga utrljam dok ga ne upije, odnosno do točke da više ne ostaje na rukama, jer ću spavati s tim pa da mi ne ostaje na jastučnici, ali to je sasvim dovoljno, bez brige. Ova dubinska kura s maslinovim uljem mi zaista čini razliku i osjetno mi omekša i nahrani kosu. I sljedeće jutro je rezervirano za moju malu tjednu rutinu održavanja koja započinje s navikom za koju me ne pitajte kako je nastala, kao i sve druge kod mene pretpostavljam, tako da sam je vjerojatno jednom slučajno probala i toliko mi se svidjela da sam je nastavila raditi. Tako se ja volim prvo tuširati uz otvoren prozor, da, čak i kad su vani temperature u minusu. I dok se tuširam, volim piti vrući čaj. I to ne bilo koji, nego baš od jagode i čilija. Čili inače ne volim baš, ali ovdje mi tako odgovara u kombinaciji s vrućom vodom da vam ne mogu opisati. Iako to nije nešto s čim se ponosim, jer za tijelo nije preporučljiva vruća voda, ali kad mi je to toliki užitak, a i planiram je toliko iznjegovati da je to nadoknadim, a mislim se, pa valjda si to mogu priuštiti. Tuširanje započinjem s pranjem kose, za koje uvijek koristim neki šampon za koji mi je uvjet da je minimalno agresivan, i to ne samo zato što izbjegavam kemijske sastojke koliko je to god moguće, nego i zato što prirodno imam masnu kosu, pa bi agresivni sastojci samo potakli izlučivanje sebuma. To su najčešće neki prirodni šamponi, kao što je to sad ovaj od Yves Rochera, koji je brand kojeg jako volim. Od svog frizera sam naučila da je kosu potrebno prati barem 5 minuta kako bi se dobro oprala i zaista vidim razliku od onoga kad je brzinski operem, od ovoga kad je baš fino u pjeni masiram 5 minuta. Nakon pranja na vrhove kose nanesem neku hranjivu masku za kosu, a u zadnje vrijeme mi je predobra Fructisova iz njihove prirodne linije. Ima ih raznih, ali ja sam do sad isprobala jednu od papaje i makadamijskog oraha i obje su mi fantastične. Baš sam ih bila na Instagramu pohvalila koliko sam bila oduševljena kad sam ih tek počela probavati. Kosu povežem u punđu i sad mi maska može djelovati dok radim sve ostalo, pa je isperem na samom kraju tuširanja, a sljedeći korak je peeling lica. Ja ga najviše volim raditi sa sodom bikarbonom, za koju napominjem da bi nekima mogla biti pregruba, pa budite nježni kod probavanja i radije koristite nešto nježnije, poput samljevenih koštica ako vam koža reagira, ali meni je ona savršena jer imam osjećaj da mi ništa ne može toliko dobro ukloniti odumrle stanice kože s lica kao ona, s tim da je ja uvijek pomiješam s nekim sredstvom koje ublažava iritacije, za što mi trenutno odlično služi ovaj gel koji mi je inače preslab za skidanje šminke, ali mi zato savršeno služi baš za napraviti kremasti peeling sa sodom bikarbonom. Inače, što se peelinga tiče, tu dermatolozi imaju suprotstavljena mišljenja, ali ja vam moram reći da ja osobno smatram da ništa ne može bolje održati mladolik izgled kao peeling. Ta prekrasna, sjajna koža koja ostane nakon što uklonimo odumrlu kožu, pa još kad je nahranimo raznim pomadicama, zaista instant skine 10 godina s lica. Sve što sam rekla za peeling lica se odnosi i na peeling tijela, s tim što mi je za tu svrhu čak i soda bikarbona preslaba, ali ja i za to imam rješenje, a to je rukavica koja je namijenjena za skidanje umjetnog tena.
Znate ono koji se namaže pa potamnite. Ja to osobno ne koristim, ali zato koristim ovu rukavicu koja je specijalno dizajnirana da zaista može ukloniti odumrlu kožu sa tijela i to je moja velika tajna zdrave kože koju rado dijelim s vama jer zaista želim da je isprobate i da mi s oduševljenjem javite kako vam koža nikad nije bila tako sjajna i blistava. Meni ljudi baš godinama govore, onako baš dođu do mene i kažu kako imaš nježnu, sjajnu kožu. E pa, u tome je tajna. Znam da ne izgleda lijepo vidjeti mrtvu kožu koju sastruže, ali to je upravo ono što vam zaklanja onu zdravu ispod nje i kad ovo redovno radite, kožu također potičete da se obnavlja. Ja ovakvu rukavicu nisam kod nas nigdje vidjela za kupiti, pa ću vam ispod videa staviti link s kojeg sam je ja kupila. I da, moram vam napomenuti da će vam se koža najbolje ljuštiti ako ovo napravite prije korištenja gela za tuširanje, zato što ta prirodna masnoća na tijelu pomaže ljuštenju. Evo ga. Slijedi tuširanje, za koje isto naravno koristim neki blagi gel, ovaj put mi je od Božića ostao ovaj koji miriše na kolačiće, i uklanjanje dlačica, odnosno barem dio njih, jer naime ja pazuhe i nadlaktice brijem, a ostale dlačice rješavam s epilatorom, što ćete vidjeti u nastavku videa. I ne brinem se da će mi biti jače i čvršće od brijanja, jer vam je to mit, ako niste znali. I moje dlačice na rukama su jednako nježne kao i prije puno godina kad sam ih počela brijati, samo su guste, pa ih ja radije mičem. I sad sam konačno gotova sa svim radnjama pod tušem, čak je i čaj popijen, pa mi samo preostaje da isperem kosu i slijede suhi radovi, odnosno njega kože nakon ovog svog pustog guljenja, ali stvarno bez zafrkancije. Koža je, sad kad smo uklonili svu staru kožu, novu je potrebno dobro nahraniti i to je potrebno napraviti odmah, svakako prije nego što se sasuši, ajmo tako reći, i zato se ja nikad ne brišem, već utrljavam kreme u vlažnu kožu koja se samo polovično posušila. Još mi je važnije što mažem u tijelo, jer ovo će koža sve upiti, pa pazim da ima što manje kemije i da je jako hranjiva naravno. U jednako tako vlažnu kožu lica nanesem i masku za lice, najčešće neku za čišćenje pora jer su one sad od pare otvorene pa će biti još djelotvornija. Kao na primjer ovu masku od ruže gline iz Zobi koju sam sama napravila na proljeće. Imam je dovoljno za cijelu godinu kao što vidite, a ispod videa ću vam staviti link tog videa gdje sam je radila pa je možete i sami napraviti u proljeće ako vas je privukla možda ova njena čarobna rumena boja. Dok maska radi svoj posao, vrijeme je za rezanje noktiju, ali ni to nije slučajno jer su nakon tuširanja nokti omekšani, što uvelike olakšava njihovo rezanje, a da ne spominjem koliko spriječava uništavanje noktiju, što je ono što vam uzrokuje listanje. Nokte na nogama naravno ne režem svaki tjedan, ali zato nokte na rukama obavezno, jer iako imam dobru strategiju lakiranja noktiju s kojom mi nokti znaju biti neoštećeni cijeli tjedan, ja kad lakiram nokte ne volim da su dugi, dapače volim da su tik do mesa i zato ih obavezno jednom tjedno porežem, nalakiram i tad sam mirna cijeli tjedan. Kad se maska na licu počne sušiti, vrijeme je da je skinem i tad dobro nahranim lice. Obično prvo stavim neki serum s aktivnim sastojcima poput hialuronske kiseline kakav trenutno koristim iz domaće radinosti od svoje jedne prijateljice koja to radi i Q10 od Nivea, iako ovaj dio stalno izmjenjujem. Ali nakon toga lice nahranim uvijek s istom kremom, tamno plavom Niveom koja mi je idealna jer je savršeno gusta pa mi pruža taman dovoljan otpor za masažu lica s kojim uvijek završavam njegu lica.
Vrijeme je za sušenje kose, koju sušim na način da sa fenom posušim samo vlastište i onda ostatak prosušim na zraku, začešljavajući je malo s jedne, malo s druge strane, što kosu ujedno stilizira, ravna. Završim sušenje tako da je začešljam onako kako želim da mi stoji i obavezno na vrhove nanesem nekog ulja ili kreme. Bitno je samo da ne pretjeram s tim jer će inače biti premasna, ali ovo mi je neophodno da mi kosa bude sjajna, a ne suhih vrhova. Sad tek slijedi lakiranje noktiju, ali tu se služim malim multitaskingom, pa prvo nalakiram nokte na nogama kako bi se sušili dok se epiliram i tek kad završim još i taj dio, za kraj ostavljam nokte na rukama, jer znate kako se kaže, svaka je žena bespomoćna dok joj se ne osuši lak na noktima. Kao što sam rekla, ja ostatak dlačica s tijela uklanjam epilacijom i tako već više od 20 godina i to doslovno s ovim istim strojčekom. Već dugo ga razmišljam zamijeniti s nekim novim modelom, ali kao što vidite godine idu, a on je još uvijek sa mnom. Eto, toliko o tome. Ovo mi je najmrskiji posao, samo stajati, lagano prelaziti s njim po nogama. Meni je to mučenje i sreća pa ne moram ovo raditi svaki tjedan. I konačno sam na lakiranju noktiju, zadnjem koraku ovog mog remonta, a tu s vama dijelim još jednu svoju tajnu ljepote, kako da vam lak izdrži tjedan dana. Tajna je u slojevima, pa tako prije lakiranja prvo očistite nokat od eventualne masnoće, zatim namažite sloj baznog laka, onda ide sloj laka u boji koji ste već odabrali i u konačnici nadlak. Eto, nadam se da sam vam pomogla s ovim savjetom i da vam se ovaj cijeli video svidio. Ne zaboravite mu dati palac gore ako je to bio slučaj i obavezno mi se javite u komentarima da vidim što mislite i jeste li možda nešto novo naučili. Hvala vam što ste tu, a novima želim dobrodošlicu na kanal. Svakako se pretplatite ako već niste za više mojih videa, a do sljedećeg vam šaljem jedan veliki zagrljaj i puno vas pozdravljam. Bok!